Pozdrav ekipa i dobrodošli u moje novi video. Danas ljudi snimamo sa Shimetom Brawl Stars. Pošto ljudi obožate snimamo Brawl Stars, danas ćemo ljudi istestiramo jednog brawlera koji po nama barem ima najjaču Star Power. Ali ono ljudi što je najbitnije jeste da ovaj video podržite se na 5000 lajkova, da bismo ljudi možda mi abordovali nekog, sad ne znam, brawlera koga vi bojete, ono želeli na neki Star Power. Tako da ljudi obavezno podržite sa lajkom, subscribe-te se kod Shimeta, a naravno i kod mene ljudi. Pa da vidimo, možda možemo uzmemo još jedan silver play button kod Shimeta naravno na kanalu. Tako da ljudi baj, ja se nadam da ćete živjeti video, a mi se bacimo na video. Ušine prijatelja moje, jesi tu? Noć sama, pola kafane, popio. Oni, šta? Desi Šime, kako si? Ne, taman posla, bože moj. Jesi mi Šime ti spreman? E sad ljudi, slušajte se dobro. Šime, pošto je, inače ljudi ovo je Šime toga kanala da znate. E sad Šime, kaži ti nama nešto više o ovom Frankovom Star Poweru. Šta radi njegov Star Power? E, Buraz, njegov Star Power je ja mislim jedan od moćnijih Star Powera. Dobro. Ali i Poco ima jako genijalan Star Power. Po meni, Frankov Star Power ti je kad ubiješ nekog, dobiješ 40% bonus damage-a na narednih 10 sekundi. Tako da ljudi, danas ćemo da vidimo šta ćemo raditi s ovim heavyweight championom. Uuu, ti si uz ovog ptičurinu, a? Može. Slušaj, hoćemo mi prvo Siege da odigramo. Da probamo da vidimo u Siege-u šta će se dešavati. Ajmo. Morali bi pobedimo sad ovih, mislim, realno ljudi. Mislim, vi znate ljudi sami da smo Šime jedan od najboljih Brawl Stars igrača ikada na svetu koji su se ikada rodili. Šalim se. Ljudi, ovo je bilo samo sprnja, nemojte da hejtujete, znate sami da smo najloši, ali bože moj šta će ti, nije to do nas. Takav nam je horoskop što je rekla moja baba. Malo pala kiša. Opa, polako. Čanao sam ga, čofi, zapalej sam ga. Sam polako Šime. Evo ga, ništa. Znači pokušaj ubit nekog i onda se... Čekaj. Znao sam čim ubiti, znao sam glup, ali taj Dynamite koliko me ne... Ne, Dynamite, ova je mapa za njega. Da, definitivno. Ovo je baš za njega. Teško ćemo se boriti mi protiv. Ej, uzmi to. Uzo. Bježi iza. Dobro je, 2-2. Ja sam izla rip. Ne, treći su uzeli Šime. Nisam rip, dobro je, a ne mogu ništa. Nema veze. Kako smo ga lepo ja i Aslan rešili. Aslan? Aha, pa ovaj... Da. Hasan, brad. Jo, ljudi moji, sam ćemo izgubiti trofeje na ovom akauntu. Mislim, stvarno ja ne razumijem, ja se trudim. Ne, pa i ti ćeš nam ovdje izgubiš. Ne, pa ja se trudim carry at game, ali ti umiješ, ja ne razumiješ. Dobro, nemam ja pojma čemu ti pričaš, ali aj dobro, bože moj. Niko ne konta. Pa to, da plaćaš sad ili odmah. E, uglavnom, pi... Umro je, ljudi moji. Da li je moguće, ljudi moji. Šime, ajde pomozi malo. Pa međe da ne mogu. Pa šta međe da ste... Gledo sad. Vidi ovo, Boris. To Šime, bravo. Ne mogu. Pa ubi ga Čofi, nemoj umrt, opet je umro. Kad ima ulti, ne mogu, ja bi, ali ne mogu. Da mogu nekog da bude samo AFK u gameu, bolje bi odigrao tebe. Vidio, to je to, bravo, piču levo. Ima ultu lik. Ok, nema vezi. To ti kažem, uzem ja ovaj, čekaj, uzem sam ovaj, stani. Tu dobili su mi Siege-a. Samo uzem još ovaj, to je to. Ovo je već onako da kažem ovo što bi si rekao, znaš. Pa sad smo ih lagano ovoga, da. Polako, ajde, piču gore. Pa ne mogu pičit. Kako ne možeš? Aj sad, udri Šime, koja ti postanje, brat? Udrajem, ali bjež nazad. Opa! Zamalo, znači, znaš koliko mi je falilo da ga sapanim onako još jednom, znači, samo da sam još jednom mogao. Šta je bilo? Bravo. Ja sam se ulto nakrivo. Majke ti. Da. Ej, moj Šime. Mengovort. Dobro, nema vese, ajde opuštam, ajde. Pa koliko ćeš puta umrati u jednom genu? Nemam pojma, pa barem jedno 26 puta, mislim trudim se idemo, ja se vidi iskreno trudim. Če bojim se svoje stanje da nastavim trudan koliko se trudim u ovom genu, ali dobro? Znači, okej, nek Siege, za 15 sekundi nek Siege. Znaš kada stignem? Čekaj, konjo, to je to, uzeo sam ja ovi drugi, uzeo sam na 2 Šime. Daj, 10-6 je Buraz. Da. Nema šansone. Nema šansine šansone. Uzmi taj šaraf, uzmi. Šemsav. Čekaj. Šime. Okej, uzet ću ga. Ne, ubilo me. Sapanilo te, a? Šaraf. Stani. Stanovo sam ga. Dobre, bravo. Okej, sapanit će me ovi. Debeli. Udreši me sad. Ako se odbranimo. A ja mislim da hoćemo, odbranili smo se. Hoćemo, dobro je. Bravo. U, ovo nije dobro, Šime. Na 5%, ali ne 5%, razumeš? Ako on uleti, baci samo jednu, to je to. Kako me vanša to smeće? Raz, koliko dijela ovo smeće glupo, brate, sa dinamitom. Ne smijemo dati, ne smijemo dati da ono priđe. Ne smijemo. To je to? Ne, nije. Malo fali da opavim. Znaš što je problem? Frank nije dobar za ovu mapu, to što svi igraju range ove brawlere. I sad, znači, da si ne znam šta, da si bog ne možeš, brate, da preživiš ovo. Mrtav. Bravo. Znaš zašto je dobra Frank ovdje? Bukvalno samo da skuplja. Je glavo? Da, da. Znači ovo je laganic video. Skupljam. Nemam problema s time. Opa. Ne, ne, dobro je. Bravo, bravo, bravo. Ne. Ja ću, opušteno. Ne. Nema vezi, ja sam. Dobro je, a dobili smo 14. level Siege-a. Okej, ja sam iza defam, idi ću off i napred push. Ne mogu, ovo će da nam uništi pa zato. Dobro je, nema veze. To je to. Ubio sam ga. Okej, ovaj gore uništao, Kontam da će da završi. To je to. Ne! 5%, 1%. 1%! 1%! Molim mi se! 1%! Puraz! Šime, ajmo sad prvi game grab. Znači može mi ovo, Šime, ja verujem u tebe. Ajmo, mislim da ću vam pobijeti ako ti budoš igra ozbiljno. Pa ja igram ultra ozbiljno, ja ozbiljnije od ovoga ne mogu. Jujuju, oni imaju ovu pem. Da, ovo nije dobro, baš tako dobro. Babu trudno. Debelo, a? Pa da. Okej, inače ljudi on vređa babe, čuli ste to? Nisam nikad, ja tam. Tako vređa moju babu, a pričat ćemo, idemo, ako bude bilo 5000 lajkova ovdje, pričat ćemo što je bilo u Zagrebu, kako vam vređa moju babu. Opa, ja ubio, ne gao. Jel ti kužeš koliko on sad jak, sad kad nekog udariš preko 2000 damage-a, 2300, tako nešto. Ali treba pogoditi, mislim, treba ga navatati, gledaj. Gledaj, mi smo njim ušli lagano u bazu, gledaj, ušetali smo se, brate, u njih kao je, ne znam, brate. Pa da, mislim. Udri ga sad. Ja da bacla ulti, kakva glupača. To je to, lagano. Ovdje imamo lika, Stan na Nitu. 2400 damage-a, lagano. Gdje si pošao, debeli, dođemo. Jo, debelo dole, nisi ni video. To je to, bravo Šime, bravo. A ne, Dynamite, gledaj ovog našeg Dynamite-a šta radi, gledaj ovo. A šta radi? Ne radi ništa, razumiješ? Game, naš, uzbilji se čuti međede. Buras, samo Nita ima. Pa znam, ali treba doći do Nite. Znaš ti kako će nju sad protektat? Da, vidim. Pa i ne protektuju, Šime, ne protektuju. Stan ide na sve. To je to, bravo. Ne to. Da li je moguće, brate, ali Dynamite vidi, on je na sredini. Čekaj. Nemoj to raditi, Dynamite, nemoj to raditi. Brzo, Šime, možeš? Ne mogu. A gled Dynamite-a! Dynamite se tuče sa Dynamite-om, gled. Bravo. Dobro je. Ja sam sve uzeo. Biježi Čofi, znači biježi. E, sad ću da bešim. Sad kad si im pobije, sad bešim, to je to. Bravo, Šime. Piću dole. Ja se sakrio, Ja ću tebe ovoga... Može, protekti mi sam polako. Da, lagano. Ja se sakre, tako da je easy. Ovo je mrtav. To ovog smo ubili. Viš to mi mrno kill, moj ljudi. Izvini. Dobro, znaš da sam teo, ono, iskreno. Star play ovo, ja, naravno. A, dobro. Ništa, Šime, mogli bismo odigramo sada, šta kažeš na neki možda heist, tako nešto. Nema heist, ima bounty. Nije dobar za heist, nije dobar. Za bounty nije dobar? Pa ništa, ajde probamo, ono, znaš. Aj, možemo probati. Pa probam, mislim, bože moj, ljudi moji, inače ne može se umreti od probanja, ali tako je, mislim, ono, razumete, mislim, ako niste razumeli, nema veze, objasnit ćemo. Dobro, Šime, sad nemoj sad ti, ajde. Ljudi, on je loš influence, on je ljudi jako loš influence i jao, kud ja njega uzeo ovdje, Šime, gle ovo. Ja sam ti rekao, nemoj, ja. Ja zaboravio, nema veze. Pazi, naše je da probamo, realno. Ju, šta su mi počinili, Čopi. Isti još da sam njemu počinio. Znaš kako sam ga smazao, bro? Čekaj. Pojio me u 2 hita! Ko? Leon ruke nemao. Pa da, znaš kako je cancer. Znači ono... Opa! Ovdje se mi hitao. Da li je moguće, Buraz, da je ovako brže od mene? Despoš, baš žido, silver jedinica. Dobro, imam ultu, ja samo čekam. Okej, ja isto imam ultu. Ne! Da li ćeš mi pobeći? Da li ćeš mi pobeći? To je to, bravo. Znači, Jose Manuel ga je rešio. Ovdje je realno, slušao. Znači, gledaj Šime, ova taktika nam je najbolja. Gledaj, samo se kriješ ovdje. Easy, brate. Da, iza i moram čekati. Čekaš da dođu i kad dođu, brate, udaraj noga, majča. Evo da te pogodi, na primjer, kišobranuša i sapanete u oko. E pa dobro, sad, treba pasiti. Evo što, gledaj. Da li je moguće? On se ušetao u nas, brate, ko u tržni centar, jesi izvalio? Pa šta da ti kažem, prijatelj moj, ja sam to sve rekao, ma da, nije bitno. Opa! To je to. To, legendu! To je to, to je to. Ja ti kažem da odliču za ovu mapu. Ja ti rekao da odliču. Gle, gle, gle. Sad polako, imamo s desne strane. Desne strane majmun. Ne, Šime, Šime, nemoj umreti sam. A, gotovo, umro sam. Rode Famalio, Rode Famalio, gled koji damage on djela. Sad će on doći, sad će on doći vamo. 19-12, 19-12 Šime. Imaš ga Čofi, to legendo. To je to, to je to, ja ti rekao Šime, jesi ti rekao da je ovo idealan brawler. Znači ovo je bukvalno najbolji mogući brawler ljudi za ovu mapu. Ubili me. Ne slušajte Šimeta, bakalara. U moj munci roglavi. A uopšte sam bezobrazan, strašno. E, da idemo ovako. Znači šta smo Šimetu, dobro Šimetu smo barem trofeje. Šime, da li mi da odigramo još jedan? Šta da odigramo Šime, šta ti misliš? Pa ne znam šta god odiš. Hoćeš Showdown da odigramo jedan, a? Jedan brzinski Showdown, realno da imamo u čemu smo. Ajmo još jedan brzinski Showdown i to je to ljudi moji. Ajmo međede. Ajmo međede. Ne znam koje međede, ljudi videli ste već moju prethodnu epizodu Robloxa, ako niste pogledajte obavezno ljudi moji. Hoćeš prestat, majmu ne. E, ovo je neka nova mapa, brate, al tako? Pa ne znam, prvi put ju vidim. Ja isto prvi. Jo, evo ga Gini. Jesi to rekao ovaj bivšoj curi kad je ovaj videla sa ovom švadrkom kao prvi put vidim. Da vidimo gdje ovdje dole ima, gdje ovdje dole. E, evo ga, vidiš da idu svi na nas, ajde objasni ti meni, prijatelju moj slatki. Šta ti kažeš? A, rekao mi ljudi moji da sam sladak, to je to, to je to ljudi moji. To su vam prvi znaci. Skagijizma. Pa ja ne znam. E, dole su, pasi. Dobro, drži za noge. Ma, sad si mrtva. To je to, bravo, bravo. E, Šime, slušao. A mi se sakrimo u travi negdje. Da, da. Kako si ti vidljiv kroz tu travu toliko, bravo? Dođi on, Šime, ovdje su Šime, kod mene. Polako. Reši ga. Mrtav. Ok, super, super, idemo na nju, to je to Šime. Uzeo se, bravo Šime, bravo. Ajmo levo ovdje. Pa hoće u travu, vole! Pa ne mogu međede krpeni. Staj, ej, onda vrijeđaš, znaš? Znači, polako imamo 8 gemova. Dođemo. Ti dođi, aj, polako Šime. Polako. Znači sad, drži shift, idemo polako. Ej, stani tu. Polako, šucat, sad kad nalete na nas, ej. Kako će nam i nalete sad kao budala na masnim čaka, samo polako. Gle. A gledaj što biš liplišenje u mene, brate, kada biš neko. Koliko dugo nismo igrali u Showdown, Šime si izvalio, brate? Moram se micat malo. Ja isto, baci će nas, kaže FK. Opa. E sad izađa čovjek van. Nisam, čuti, nisu vidjeli. Valja, nadam se. Oni se pucaju s nekim, doćemo. E, ajmo mi na third party, a? E, to oni su gore. To je to. Imamo i sad. Riješi glupane. Znači ljudi moji, ovo je bilo veoma lagano, ljudi moji, šta vam kažem. Šime i ja smo bukvalno definitivno izdominirali ovdje. Uskoro će Šime i na rank 18 odlično. Šime, dobro smo mi ovo odradili, iskreno. Tako ljudi moji, se nadam ste živjeli epizodi. Klikajte ne zaboravite da stavite like, share i subscribe. A mi ćemo se vidjeti u narednjem, da tada veliki pozdrav se vas ljudi i čas.